duže vremena ponavljam da ove sjednice ne bi ni imale sadržaje da zastupnici ne predlažu materijale i zakone i neki od nas su predložili veći broj zakona nego vijeće ministara. I to je bio razlog zašto smo tražili smjenu vijeća ministara za koju nije bilo većine, jer većina je za smjenu vijeća ministara kad su u hodniku, a kad uđu u salu onda glasuju onako kako im stranke kažu. Dakle, Tegeltija nije za razgovor, osim kad on ima neki svoj lični interes ili interes njemu bliskih ljudi. Da jeste za razgovor, ostao bi sad na sjednici da razjasnimo ovu priču oko vakcina. Da li oni obmanjuju javnost da će direktno nabaviti vakcine ili to zaista rade? Ako to rade, po kojem zakonu? Zakon o lijekovim medicinskim sredstvima ne dozvoljava direktnu nabavku od proizvođača, nego isključivo od veledrogerije. A ovdje na ovom mjestu je bila preskonferencija gdje su nam rekli, a evo i danas, predsjedavajući Tegeltija, da oni idu u pregovore sa proizvođačima. Pri tome, a i vi ste svjedoci, na dnevnom redu nema ni izmjene zakona o javnim nabavkama koji je prepreka, ni izmjene zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima koji je također prepreka.